ovoj epizodi emisije Našim krajem za vas smo pripremili sljedeće teme. Otkrite što su sve imali prilike kušati i vidjeti posjetitelji petog uskršnjeg sajma općine Dubravica. Saznajte zašto su studenti Hrvatsko-katoličkog sveučilišta posjetili Šenkovec i udrugu Ivana Perkovca. Općina Luka proslavila 21. godišnjicu osnutka. Peti uskršnji sajam u Dubravici bio je idealna prilika za OPG-ovce ovog kraja da predstave svoje domaće proizvode. Da pokažemo šta imamo, da pokažemo da nam Dubravica živi, tako da svaki OPG je dobro da se predstavi sa svojim asortimanom, s čim se bave i tako. Dosta znači za ove dečke koji imaju tu vinograde i da mogu pokazati svoje vinograde, svoje vino, svoj trud, znači i ponuditi na ovakvom sajmu. Ovdje u Dubravici bio sam vrlo često, iz godine u godinu to sve ljepše izgleda, bolje organizirano i mislim da je to dobro za ove naše OPG-e da predstave šta oni rade, da međusobno razmijene iskustva, da zapravo, pa možda sklope i poneki ovaj posao. Od ovog sajma velike koristi imaju i udruge koje djeluju na području općine Dubravica. Ovaj sajam je koristan kako za OPG-ove i ostale proizvođače, tako i za nas lovce, jer manje više lovačka tematika se širi među lovačkim krugovima, ostali ne znaju toliko čime se zapravo lovci bave. Pa je danas evo jedan trenutak za prezentaciju kompletnog djelovanja društva. Ove godine slavimo 115. obljetnicu i organiziramo Međunarodni festival puvačkih orkestara koji smo počeli organizirati 2009. godine. Imamo puno planova jer 115. obljetnica za nas je to ipak veliki broj. Inače se borimo kao i svi ostali, mislim, voljela bi to spomenuti, da zajednica bi trebala se više uključiti u naše udruge i sudjelovati i jednostavno pomoć da tradicija se održi i opstane. Udruga vinara i vinogradara općine Dubravica ove godine je po prvi puta dala svoja vina na ocjenjivanje. Kako je bila godina, a bilo je, kako znamo, i mraza, smrznulo je, dosta je dobro ispalo. Mi smo imali ove godine jednu izložbu, odnosno ocjenjivanje prvo u našem tu udruzi i rezultati su prilično dobri. Posjetitelji sajma mogli su kušati i nagrađivani Bermet OPG-a Nemčić. To je jedno likersko vino. Dobije se iz starog vina, obično se to radi iz crnog vina, crvenog. Može se raditi iz bijelog, ali je slađa nekak iz crvenog i onda se radi ponovna fermentacija sa novim moštom koji se dehidrira, da je manje vlage unutra, u stvari vode, da se makne i da ostane više šećera i dodaju se unutra još aromatične biljke, ali i voće, recimo grožđice, smokve, rogači i još puno toga, neki tajni čak. Malo ljudi upoznato je s ljekovitim svojstvima gaveza kojeg gošća iz Kraljevca na Sutli koristi u raznim pripravcima. Vrlo interesantan, ja sam imala veliki problem sa koljenom i trebala sam mijenjati taj zglob, ali pošto sam bila u situaciji nekoj gdje nisam mogla, on se malo slušala po internetu i vidim gavezo korijen, čudo radi, pa ja si mislila možda se to samo priča tak. I ja sam onda taj gavez iskapala, ribala i preko noće metala sam već počela hodati u stranu koliko mi se izdeformiralo i koljeno i stopalo. I mogu vam reći da mi to jako pomoglo i sad redovito radim tinkturu od gavezo korijena i mast od gavezo korijena. I sušeni gavez koji je izvrstan kad se zamelje, ako imate neku modricu i nakon iščašenja, sportske ozljede, stavi se gore, jako dobro djeluje. U ponudi sajma neizostavni su med i sir koji nastaju kao plod bogatih dubravačkih pašnjaka. Imamo dosta proizvoda, za sad imamo ovo polutvrde sireve, svježe sireve, škripavac, po to je najnovije što radimo, jogurte, voćne, obične. A gledajte, ljudi su ono iznenađeni kad vide ovak neke da se to može doma napraviti tako fino, ukusno i zdravo. Imamo tri naše vrste meda,
cvjetni lipu kesten i med za jačanje imuniteta sa mljevenim cvjetnim prahom i čistim propolisom. Znači ne propolis tinkturu, nego propolis u prahu, likere od meda. Inače smo tu iz Dubrovice, pčelarimo već 20 godina, prodamo na kućnom pragu, Zaprešiću na tržnici. Načelnik općine Dubravica zadovoljan je raznolikom ponudom sajma i nada sve od svega kvalitetom domaćih proizvoda. Pa svakako je to zdravi proizvod, to je iz naših pašnjaka, iz naših njiva, iz naših staja proizvod, iz našeg zraka, voćaka, neba, tako da mogu reći taj med, to je evo, naš zdravi proizvod. Nemamo zagađeno područje, znači mi imamo zdravo područje i tu je pretežito sva ova hrana koja se izlaže, svi ovi proizvodi, to je zdrava hrana. A ja sam apsolutno pobornik, dakle, očuvanja obiteljskih gospodarstava, naravno i na ovaj način, jer preko tih izložbi kakva je ovdje danas oko nas, petu godinu za redom u Dubrovnici, možemo definitivno dati još više podstreka tim zaista vrijednim ljudima koji na svojoj zemlji sa svojim žuljevima doprinose sigurno jednom kvalitetnijoj i ishrani i životu ljudi koji to znaju prepoznati. Dakle, definitivno odmaknuti se od velikih trgovačkih centara i prikloniti se malim tržnicama po našim mjestima, obilaziti dakle, mjesta gdje se mogu kupiti upravo ovakvi proizvodi, poglavito domaće, hrvatsko. I kaj drugo reći, baš sam sretan da me se zove na ovakve manifestacije i da mogu svjedočiti, pa ako hoćete baš i u ovoj narodnoj nošnji, jer sam ponosni Zagorec, da treba čuvati svoje. Posjetitelji su mogli uživati i u bogatom kulturno-umjetničkom programu jubilarnog petog uskršnjeg sajma, koji je pokazao da dubrovački kraj ima štošta za ponuditi. Studenti četvrte i pete godine sociologije na Hrvatskom katoličkom sveučilištu posjetili su staru školu Šenkovec i udrugu Ivana Perkovca kako bi pobliže upoznali dijalekt kajkavske ikavice i rad udruge koji je na njih ostavio dubok utisak. Jako pohvaljujem udrugu što se trudi to sačuvati i što se ne predaje, jer začudila sam se kad sam čula koliko teškoća imaju. Što se tiče očuvanja, jako pohvaljujem trud i mislim da je potrebno bilo da dođemo kao sociolozi da promoviramo i dalje i potičemo takve udruge i da drugima zapravo damo do znanja koliko je bitno sačuvati dijalekt. Ovo mi je bilo odlično, jako prvenstveno zato što sam bila i sama dio kulturnog umjetničkog društva 10 godina i tako što sam bila, mislim, mjestom sam ovdje pokraj Velike Gorice i s jedne strane vidjela sam i kajkavski narječe, a s druge strane imam porijeklo isto i čakavskoga i ta usporedba mi je bila jako zanimljiva i sviđa mi se ako što nastoje to održati. I smatram da je to jako potrebno jer u današnje vrijeme to se sve više i više gubi, pogotovo u gradovima. Profesor Filip Galović drži kolegiju od dijalektologije ka sociolingvistici, stoga je studente doveo u Šenkovec gdje su iz prve ruke saznali kako jedna mala udruga uspijeva očuvati svoj lokalni dijalekt. Udruga Ivan Perkovac vrlo je, jako je mnogo toga napravila u pogledu očuvanja govora, izvrstan i vrlo vrijedan riječnik, ali se bavi i ovom ne samo govorima, nego očuvanjem, dakle, i kulture i tradicije i običaja i slično. To je ono što studenti jako vole. Do susreta je došlo na poticaj profesora doktora Filipa Galovića sa istoimenog studija, koji je eto želio ovdje na izvorištu svojim studentima predstaviti hrvatsku kulturnu baštinu, ovu posebnu kajkavsko-ikavsku, na koji način se ona može očuvati, na koji način se ona može promicati i koje sve projekte smo do sada ostvarili, na koji način smo ih ostvarili i što planiramo u svom daljnjem radu. Profesor Galović veoma se veseli što su ove godine na Hrvatskom katoličkom sveučilištu uvedeni kolegiji koji se bave kulturnom nematerijalnom baštinom. U današnjem je svijetu, dakle, kad je globalizacija, kad je i tehnologija i brojni novi termini i slično, nekako su se počeli gubiti i ti hrvatski mjesni govori. Oni su zaista izuzetno važni, jer kao što sam naglasio i tu uvijek govorim i studentima, kroz njih se čuva i kultura i tradicija i običaj i identitet.
Na primjeru udruge Ivana Perkovca mogli su se osvjedočiti kako se to može i ostvariti. Da se uz zajednički trud, uz zajednički rad, ali uz jako puno entuzijazma, naravno mogu i realizirati projekti na očuvanju najviše govora, kao što je i tiskanje rječnika, a nakon toga i digitalizacija rječnika, ali isto tako i na očuvanju materijalne kulturne baštine kao što je Opća pučka škola, te na nizu projekata koje radimo sa djecom i mladima. Gospođu Jasnu poznam već dulje vrijeme i znam koliko radi i znanjem i srcem. I dakle, trebalo bi da mnogi slijede njezin uzor, jer jedino se danas tako nešto može postići. Osim toga, mene jako veseli da studenti na terenu dožive ovako nešto i da čuju izvorni kajkavski, ikavski govor i da čuju neke stvari o običajima, o tradiciji i da u stvari shvate kolike su to zaista velike vrijednosti. Posjet studenata Katoličkog sveučilišta sigurno će dodatno pomoći u daljnjoj promociji i očuvanju dijalekta kajkavske ikavice, jer je ovo samo početak jedne divne suradnje. U nastavku pogledajte kako su se proveli mještani na proslavi 21. godišnjice općine Luka. Saznajte što se nalazi na glavnom trgu u Mariji Gorici i tko stoji iza cijele akcije. Davor Domazet Lošo otkrio u svojoj novoj knjizi kakav geopolitički položaj ima Hrvatska u novonastalim svjetskim okvirima. Općina Luka proslavila je velikom feštom 21. godišnjicu osnutka. Mještanima željnim druženja ovo je bila idealna prilika da se malo provesele. Pa ja mislim da je, da bi se trebali češće skupljati, da je to pozitivno zapravo. I zadovoljni smo, evo, pa mislim da je jako dobro. Perfektno je druženje i meni se to sviđa. I da bi bilo ti druženja čim više. I jako je dobro. A kao vam rekla ovoga, skupljamo se svi među nama, dobri, najbolje da smo svi dobri sa svima. I to je to. Pa lijepo je to da se učestalo družimo. Bilo bi još ljepše da je to češće i da se to koristi u humanitarne svrhe. Jako lijepo, evo, puno mi je, drago mi je što se u ovom velikom broju stanovništva okupilo. Političke stranke općine Luka pobrinule su se za dobru kotlovinu kojom su počastili mještane, a svatko od njih ima neki svoj način pripreme. Tradicionalni način, prvo se meso zapeče, kad zapečete meso stavite ga sa strane, dinstan je luka, nakon toga se stavljaju mirodije, voda i to je to. Pokušavamo neke napraviti kotlovinu da bu neke blizu Samoborskoj, opet imamo neke svoje malo dodatke koje dodamo i da bu to uspješno, evo tako. Lani smo imali kuhara, baš profesionalca koji nam je, a sad mi radimo po njegovom receptu. Ono, meso se opeče, kad se zvadi meso van, luk, nešto malo začina i to je to, ništa previše komplicirano i mislim da je najbolje, najjednostavnije. Pa to je tradicionalno, znači mi imamo tu manje više tri stranke, SDP, HSS i HDZ, i evo ga, sa stranke kuhaju za općina kupi namirnice, a dečki i cure kuhaju. Svi su jako sretni kad se cijelo mjesto okupi na jednom mjestu. Bit kotlovine je druženje, znači kad ti neko doma radi kotlovinu, radiju da bi privuko oko sebe ljude, da se svi lijepo družimo, popijemo koji gemišti, tak. Stranke su se uključile, sve koje djeluju na, u općini Luki. Mislim da je to jako lijepo. Da stranke, evo, nije to neko natjecanje, to je da počastimo naše građane, mještane ovoga mjesta. Dan općine je i određeni broj opet dojde ljudi i malo se pozabave, štetak je nije bolje vrijeme i to je to. Ovakva druženja su svakako dobro došla jer se ljudi u današnjem svijetu sve više otuđuju. Ne malo, fali puno. Danas, u ovo današnje doba, svi su na mobitelima,
Prije su se ljudi sastajali kad se nešto gradilo, nešto radilo na poljoprivredi i tako dalje. Nakon toga je bila fešta, družili su se. A danas više ne možete dobiti niti ljude za doma, dobiti za jest i pit. Puno druženja danas fali, koliko je to nekad bilo danas, stvarno niko, jako loše kad se druženja tiče. Jedino u Luki kad se druže penzioneri, mi ovako mladi smo se uključili u udrugu penzionera, jer stvarno imaju jako dobra druženja, jako lijepu muziku. Načelnik smatra da je posljednja 21 godina pokazatelj da je osnivanje općine Luka bio pravi potez. 21 godina je što se osnovala općina Luka i mislim da je to bila dobra odluka u to vrijeme. Nije bilo lako, ali opet pokazalo se da je to vrlo bitno bilo za napredak općine. Načelnik je zadovoljan i svim infrastrukturnim projektima provedenim u protekloj godini. 2-3 km nerazvrstanih cesta. Napravili smo jedno 3,5 km županijskih cesta. 26 grobnih mjesta na groblju u Krajiškoj Vesi. Sad smo u fazi otkupa zemljišta za novo parkiralište u Krajiškoj Vesi. U Žejincima smo imali problem sa mrtvačnicom. Zbog klizišta je mrtvačnica jednostavno zgubila je statiku. Tako da smo morali napraviti statički laborat i idemo u rekonstrukciju mrtvačnice i idemo u izgradnju novog parkirališta, isto u Žejincima. I uspućemo i cestu Mihanoviću presvući s novim asfaltom. Sve to garantira daljnji razvoj općine koja postaje sve ugodnije mjesto za život. Izložba velikih uskrsnih pisanica ispred crkve Blažene Djevice Marije od Pohođenja stvorila je pravi uskršnji ugođaj u Mariji Gorici. Mještane je obradovalo što će im za vrijeme uskršnjeg vremena glavni trg biti prigodno ukrašen. To je jako lijepo. Baš ovdje u Mariji Gorici je to izuzetno, baš sa jajima i tim, to je rijetko kojem drugom mjestu imate u ovoj okolici. Mi se sviđa, prvi put vidim to sad tak. Tu nismo to još imali, stvarno nešto divno, nešto posebno. Odlično. Sviđa mi se jer se obnovio stari običaj crtanja jaja i jaja prikazuju motive ovoga kraja i bila bi lepa tradicija da se svake godine to napravi. Jasno da je lijepa je stvar, novost na ovom dijelu i podsjeća na naivnu umjetnost koju u krajnjem slučaju i potiče iz ovih krajeva. Tako. Prema tome, hvala vrijedna akcija. Uskrsne pisanice prikazuju motive svih 10 naselja općine Marija Gorica. Jedno veliko jaje koje je 2-metarno prikazuje, odnosno na njoj su oslikani detalji iz centra Marije Gorice, a svako ostalo jaje koje je 1,30 m predstavlja jedno mjesto Marije Gorice, jer ima Marija Gorica 10 mjesta. Celine, Žlebec, Trstenik, Sveti Križ, Kraj Donji, Bijela Gorica, Kraj Gornji, Hrastina, Oplazni, to su sve naša mjesta koje gravitiraju naše općini i zato smo iz tog razloga takav projekat osmislili. Učenici osnovne škole Ante Kovačića ofarbali su velike pisanice uz pomoć učitelja i mnogih drugih koji su se uključili u ovu akciju. Klinci su nam u tome pomogli, no međutim ne bi oni to sami mogli da nije bilo njihovih mentora, odnosno učiteljica prvog, drugog, trećeg, četvrtog razreda, učiteljica s produženog boravka, tako da je velika hvala njima, velika hvala i roditeljima, tu je bila i su bile cure iz Marije Gorice i članice udruge Marije Goričke Zipke, bili su i neki roditelji, na primjer Mariju Glogović koji nam je jaja prvo morao zaštititi sa fasadnom bojom, da ona ne propadne vani kad ih posložimo ispred crkve. Tako da doista bilo puno posla, pogotovo što se tiče, vidite i sami ovih gnijezda koje su isplepeteni baš od brezovog šiblja. To je isto članica udruge Marija Gorička Zipka, Višnja Kocijan, isplela i mislim isto i se treba zahvaliti jer tu je bilo dosta posla da bi se to sve skupa napravilo. Također i ove pločice, to je isto obitelj Željka i Ivica Jambrišić, oni su također isto nam to napisali,
pomogli, svaki na neki način svoj doprinos dao da bi to sve skupa saživjelo. Na ideju da naprave ovako nešto došli su u udruzi Marija Gorička Zipka još prije 3 godine. No međutim, uvijek su nam se neke stvari poklopile da nismo uspjeli, ili je prebrzo bio iza Božića, odnosno kad su djeca nam na zimskim ferima, onda nam je bio preblizu Uskrs pa smo čekali taj trenutak i odnosno neko pogodnije vrijeme. Ove godine smo, ajmo reći, u tome uspjeli. Već smo iza nove godine naručili jaja, no međutim nismo baš imali previše sreće pa su nam ta jaja nešto kasnila i tako, ali evo, kad se, ja stalno govorim, kad se postigne volje, kad se male ruke slože, sve se može. Velike pisanice krasit će Gorički trg još 10 dana, kada će biti pohranjena, kako bi se u punom sjaju ovdje našla i sljedeće godine. Organizacija branitelja HSS-a Hrvatski Sokol općine Brdovec održala je u Šenkovcu tribinu na kojoj je admiral Davor Domazet Lošo predstavio svoju novu knjigu Hrvatska geopolitička strategija u 21. stoljeću ili Hrvatsko njihalo. Organizator je počašćen što im je u posjet stigao ovako uvažen gost. Daleko ponosan jer ovakvu inicijativu i ovakvog skupa za ovakve načine još mi uopće u općini Brdovec nismo imali. Znači, takvog vida niko nas nije posjetio. Nek ljudi jednostavno vide i upoznaju kaj je general Domazet i ostali generali napravili tu za naše zemlju. Na sve probleme hrvatskog branitelja koji su veliki i koji svakim danom su praktički sve veći, i generalski zbori niz godina, kao i akademska zajednica, Hrvatske je debelo šutjelo. Admiral Domazet nije. I sve ove godine i smatram da je jedan zaista čovjek koji je sve ove poratne godine brinuo, pisao da se ne zaboravi i mislio na malog čovjeka, to jest na hrvatskog branitelja. U svojoj najnovijoj knjizi admiral Davor Domazet Lošo određuje hrvatsku geopolitičku strategiju do 2061. godine. Ona pokazuje koje su sve strategije na svijetu, geopolitike, velikih sila, moćnih i one manje moćnih, što oni će i kako će se projicirati, što će se događati u tom kontekstu, kako treba Hrvatska se postaviti. A Hrvatska, s obzirom na svoj geostrateški položaj, što ova knjiga pokazuje, ima izuzetan, poglavito jer je novo geopolitičko preslagivanje svijeta. Hrvatska se nalazi na jednoj od ključnih točaka svjetske geopolitičke mape, što mi ne prepoznajemo dovoljno, mišljenja je autor knjige. Hrvatska ima posebnu poziciju jer se cjelokupna igra premjestila. Europa, poglavito zapadna, u geostrateškim, geopolitičkim igrama ne predstavlja Bog zna što. Premjestila na Sredozemlje, tu je Hrvatska. A Jadran, ono što Hrvatska kao samostalna država, nije osvijestila svaj taj položaj i zato se ova geopolitika zove geopolitika adriatizma. Jer je to jedna od 17 točaka na svijetu, samo 17, jedna pripada Hrvatima. Međutim, Hrvati, hrvatska politika, ispravnije rečeno, ne želi ili neće razumjeti. Davor Domazet Lošo u svojoj knjizi jasno definira i hrvatske nacionalne interese, a ističe da ni jednoj državi glavna grana gospodarstva ne može biti turizam. Recimo, turizam spada u periferne interese. Ne može turizam biti glavna turistička grana ni jedne države pa države Hrvatske, jer je to uslužna djelatnost. Ako vi nemate proizvodnju, ne možete vi imati sve ostalo. Turizam može biti ako vi prije toga imate nešto drugo, a to da imate poljoprivredu, zdravu hranu, za što Hrvatska ima najveće uvjete. Oni su naši vječni. Među najbitnijim nacionalnim interesima je očuvanje hrvatskog bazena pitke vode. Sad to je sosredno. Ko je neko bio u Izraelu, onda će vidjeti, iz Biblije može znati da tamo ima nekakva pustinja judejska. Izrael je 4 rata vodio zbog pitke vode Golana, da bi pustinju navodnjavan, tu su najbolji na svijetu, pretvorili u raj. Ali mi imamo
najveći bazen pitke vode u Europi, najveći bazen pitke i najkvalitetniju, samo da to sačuvamo, a to nam žele oteti, imamo čega živjeti, dakle sve Hrvati državljani. I sad dok Izraelci od pustinje prave raj, mi od raja pravimo pustinju. Želja admirala Loše je da se cijela Hrvatska proglasi ekološkim dobrom, za što smatra da jedina u Europi ima uvjete po Štokholmskoj deklaraciji iz 1972. godine. Ovo je bila samo jedna u nizu tribina koje Hrvatski Sokol planira održati u Šenkovcu. Inicijativa je krenula, zapravo ja sam bio predlagatelj našem predsjedniku Hrvatskog Sokola, da krenemo u ovoj godini 2017. sa inicijativom svaka tri mjeseca jedna tribina, gdje bi gostovali poznati hrvatski branitelji, to jest ljudi zaslužni za stvaranje naše lijepe naše, i tako smo krenuli od admirala do Mazeta danas ovdje u Šenkovcu. I ja se nadam da će takvih tribina biti još jako, jako puno. Pripremamo i generala Markača za krajem četvrtog mjeseca, nadovezat ćemo se više na Domovinski rat, kroz pitanja direktno, pa ćemo malo više da ljudi vide kako je stvarno naš hrvatski taj branitelj ginio za domovinu.